U Slavoncu iz Gornje Bebrine mogu biti zadovoljni s jesenskom polusezonom u kojoj su od 13 utakmica zabilježili 6 pobjeda i isto toliko poraza, te imaju jednu neodlučenu. Baš je utakmica posljednje kola protiv Tomice, takozvani Kiks, iz razloga što je to jedini susret u kojem Slavonac nije došao do pobjede na domaćem terenu, na kojem je i bez poraza. Momčad je vodio Željko Tadijanović, koji u kadru ima 18 igrača, među kojima su najviše nastupa imali Ivan Radić, Antun Đamić, Domagoj Danković i Mario Radić, dok je najbolji klubski strelac Tomislav Birtić. Ovim putem bi se htio zahvaliti trener Tadijanović, koji je proveo dvije i pol godine, prekrasne godine kod nas, gdje smo osvojili drugu županijsku istok. Prvi dio prve županijske lige, dok nije drugu polusezonu prekinula korona, i tu smo bili četvrti, peti, tako da je to bio odličan uspjeh za nas. Prekinula nas je korona drugu polusezonu, a tada naravno i klubovi koji su malo imućniji su nam pokupili one domaće igrače koji su potentni i talentirani i žele nešto više od ovog ranga, naravno. U međuvremenu je ove zime iz kluba otišao trener Tadijanović, koji je dobio ponudu iz Pocrkavlja, dok je on sastav iz Gornje Bebrine iz treće prvo uveo u drugu i onda iz treće u prvu županijsku ligu. Nakon njega došlo je do promjene u upravi kluba, pa je tako od prošlog mjeseca na funkciji predsjednika Darko Novoselović. Naravno da nova uprava ima i svoje planove i ambicije, koji su vezani više za uvjete rada i normalno funkcioniranje kluba. Želio bi se u stvari zahvaliti staroj upravi, pogotovo Franji Čepraković, koji je to nekih 12-13 sezona radio. Sad smo došli mi i mlađi, on je ostao, hvala Bogu, isto u upravi. Okupilo su nas oko 20. Imamo veliki problem što je dosta ljudi na terenu i to, ali sada svi oni lagano dolaze vikendima iz Austrije i tako, pa radi se dosta ovdje. Samo malo financije, ali što se tiče planova, imamo velike planove ovdje raditi. Nova uprava morala je pronaći novog trenera i pronašla ga je u Sibinju u Zoranu Galetiću. On je prošle jeseni vodio Zvonimir iz Donje Vrbe, dok je već 20 godina nogometni trener, a 15 godina vodi seniorske ekipe. Osim što je 3 puta radio u rodnom Sibinju, isto toliko puta bio je u Omladincu iz Gornje Vrbe, dok je još vodio Slavonsko-brodski Željezničar, pa Slavonac iz Bukovlja, Slobodnicu i Svačići Starog Slatnika. U Donjoj Vrbi, u mom zadnjem klubu, to moram evo naglasiti prije što dam izjavu, da je jedna bila fantastična suradnja i jako dobar odaziv igrača na trening i suradnja s upravom. Ostalo je traga, nadam se da će ovdje tako biti. Inače nisam još uvijek upoznat oko s ekipom, tek sam došao, jer najteže to preuzimati u ovom dijelu. U tom zimsko-proljetnom dijelu ciklusu i ova korona kakva je, malo nam je teže okupiti pripreme i teže je sastaviti igrače, ali mislim da će biti dobro, ekipa je dobra, dečki su super, ljudi su korektni oko kluba i nadam se i dobrim rezultatima kao i uvijek do sada. S pripremama je Galetić krenuo 2. veljače, dok na trenizima ima oko 12 igrača. Ove zime otišli su Zvonimir Sulić u Slogu iz Gromačnika i Filip Breznik u Sibinjsku Mladost, dok su došli Matej Lovrić iz Mladosti Bitsko Selo, Antonio Musa iz Budinka Kolonije, Ivan Musa iz Save Svilaj i kao najveće pojačanje iskusni Tomislav Đurković, koji se tako nakon 20 godina vratio u matični klub iz Gornje Bebrine. Đurković je bio u Zadrugaru iz Doprisavaca, dok je samo na kratko na jednu polusezonu i to 2008. godine bio u Slavoncu, da bi se nakon toga vratio u Oprisavce. Pitali smo da dođem pomoć malo ovdje, ima dosta mlađi dečki, da probam svojim iskustvom nešto im dati pomoć klubu da nastavi dalje funkcionirati. Nije baš neki velik broj, ali opet zadovoljavajući s obzirom da neki su u školi, neki rade, druga smjena, ovo je ipak čisto amatersko bavljenje nogometom iz ljubavi, tako da. Pogotovo što svi ne zna za prvenstvo, hoće početi, neće početi, neki još uvijek dvoume, hoće se priključiti, neće i to je to. Naravno, jedva čekamo nastavak, novi trener, nekoliko novih igrača, uigravanje novog sustava na terenu, tako da svi zajedno se učimo jedni uz druge, ponovno da to uklopimo u jednu dobru cjelinu, nadam se što boljem rezultatu i da se dignemo malo gore na tablici. Do sada je Slavonac iz Gornje Bebrine odigrao 3 trening utakmice. Na svom su terenu s 2-1 bili bolji od Mladosti iz Donje Bebrine, dok su sa 1-0 poraženi od Zadrugara iz Doprisavaca. U gostima su s 2-1 pobjedili Slaven u Trnjanima, dok za ovaj vikend traže protivnika.